Dobrodošli u Pozitivno. S nama možete skinuti maske i slobodno možete biti pozitivni. A u životu nam uvijek treba inspiracije. Jednu slamnatu inspiraciju ispričat će nam i pokazati naš Martin Lukavečki. Ovo je atelje gospodina Jasmina. Radni stol, svjetiljka, skalpel, pinceta, škarice, skice, ljepilo za drvo, podloga od kortona i slama od draži. Ovim umjetničkim izričajem, svojerznim mozaikom, zaokupljen je puna tri desetljeća. U početku su to bili jednostavni motivi. S vremenom sam ja usavršavao tu tehniku radne, naravno. Znate, svaki put napravite jednu sliku, onda vidim šta sam mogao bolje. Da bi danas došao na tu razinu, kako to sada izgleda. Volio sam kao dijete, pa kao vjerovatno većina od nas, nešto crtati, možda malo i bojama i olovkom, a onda sam se odlučio pokušati raditi slamom i na prvu mi se slama kao materijal dopala. Po zidu samo malen broj radova, mnoge je poklonio prijateljima, rodbini. Od religioznih motiva tu su dojmljive slike srca Isusova, srca Marijina. Sirena je kompozicija inspirirana grčkom mitologijom. Tu je slika Pauna, pa violina i Horideje, Svjetionik, konj, suncokret, proljetno jutro. Jedno od zahtjevnih dijela prikaz je Fordova oldtimera iz 1931. Recimo, samo jedan točak sam radio par dana, ali mi je to izazov. Efekat na kraju bio takav da sam zadovoljan. Kad napravim skicu, ja na neki način već unaprijed znam što ja sa slamom kao materijalom mogu napraviti, kako će to izgledati. Tako i to mi je, to, taj doživljaj, iščekivanje kako će to slika izgledati na kraju mi je super, savršeno. Slama je zahvalan materijal. Pod svjetlošću daje predivan dojam, nešto poput 3D efekta, ističe. A pripreme su važna dijelić slamnate priče. Uzmem određenu količinu tih slamki, stavim ih prvo u ključalu vodu da slama omekša. A nakon toga idem peglati i to peglam jednu po jednu, znači sve jedan listić po jedan. S tim što ovo je, vidite, prirodni ton slame, a ovo je slama dobivena peglanjem. Da bi dobio spektar od najsvjetlijeg do najtamnijeg tona, ja sam tu količinu slame koja mi je potrebna nabavio prije pa 8 godina, išao sam tu Međimurje u mjesto Prkalavec, jedan domaćin mi je pripremio toga, ja sam htio jedan snop, on je meni to pripremio toliko da sam rekao ne hvala, ne treba mi toliko. Ova slama na stolu dovoljna je za 3 slike. Za jednu kompoziciju, ovisno o temi, trebamo do 2 mjeseca. Iskreno govoreći, ja tu ne forsiram, ja vidite imam tu radni stol, kad svoj radni kutak, žena kaže kavica, ja kavicu, no, pauza naravno kad imate drugi, nisam non stop za stolom. Njegovi su radovi pravo otkriće, nažalost do sad nije izlagao. Rođen u Travniku, pocu Međimurec, s obitelji živi u Varaždinu. Namjere mu je, osim varaždinskog starog grada, neko od kompozicija posvetiti biciklinu ili nekom događaju sa Špancir Festa. Prije nego što počne raditi, naravno, pravim skicu. Odlučim se za motiv koji će po meni biti motiv prihvatljiv svakom oku, motivi koji potiču jednu finu pozitivnu energiju ili lijepe mekane asocijacije. Treba imati na neki način malo talenta za slika, crtati. Ja se ne smatram umjetnikom, niti smatram da je umjetnost. Ovo je lijepo vidjeti, nadam se, ali to je jedan ručni rad. Rukotvorena koja zahtjeva prije svega strpljenje i dosta vremena. Jedna kompozicija sastoji se od 1000 i više dijelova. Treba mnogo strpljenja i veliko iskustvo. Kao dijete često je dolazio u Međimurje. Iz Vučetinca pamti hižice pokrivene slamom. S pomoću palete 18 tonova, koliko je dobivao od slame, zasigurno će njima oživiti i ta draga sjećanja. Djevojka o kojoj ćemo sada govoriti je najbolja u svijetu. Odrasla je u SOS selu, voli se baviti ekologijom, ali ni to nije sve. Ostalo će nam reći naša hvarska dopisnica Maja Zrnić. Široj hrvatskoj javnosti Kristina Ivaniš je postala poznata nakon što je osvojila međunarodnu nagradu Herman Mayner, nazvanu po osnivaču prvog SOS dječjeg sela u svijetu. To je nagrada za uspješnu djecu iz SOS dječjeg sela, odnosno za djecu koja su se isticala po nečemu i dodjeljuje se svake 4 godine. Možda odrastanje u SOS dječjem selu nije uvijek bilo lako,
ali je Kristina to vrijeme iskoristila za učenje. U sklopu projekta Plavo ronilačko srce dobila je priliku upoznati podmorski svijet. Pa zapravo taj prvi zaron mislim da nikad neću zaboraviti, jer to je nešto što, mislim, to je teško opisati riječima, ali to stvarno čovjek treba probati da osjeti i okusi takvo nešto. I ono kad sam zaronila, uopće nisam kompenzirala pritisak, ono, samo sam gledala podmor i ono, disala prvi puta pod morem. Zapravo disanje je nešto ono, najčudnije od svega, najneobičnije, neprirodnije. Naše podmore je zapravo jako lijepo. Mogu reći da na Visu sam nekako najviše očarana sam Visom, zato što tamo ima najviše ribe, najviše svega. Ono, baš je ono podobno i svijet je totalno živ. Kristina se često zalaže za ekologiju i sudjeluje u čišćenju podmorja. Na akciji čišćenja hvarskog podmorja 50 ronilaca i volontera izvadilo je 10 tona otpada. Pa jučerašnji zaron mogu reći da je bilo više smeća, bilo jako puno stakla, jako puno staklenih boca. Vidjela sam da su drugi brodovi jako puno guma izvadili, što me baš ono šokiralo. Znači, ja nisam našla niti jednu, ali oni su našli pun brod guma, tako da baš je bilo puno. Ja postala sam ambasadorica Lions kluba i zapravo sretna sam što sam postala, zato što da osvijestimo druge ljude da o onečišćenju podmorja i da ih potičemo na tipa ekološke akcije, a što nas je više, mislim da ćemo više i uspjeti. A Kristina je jedna mlada djevojka koja širi optimizam i koja se zalaže za ekologiju i kao što znate vjerojatno ona je dobila svjetsku nagradu SOS dječjih sela cijelog svijeta upravo zato što je posvećena bila ekologiji i inače je djevojka koja se trudi i doista živi tu brigu za okoliš. Nakon čišćenja podmorja nađe se vremena i za podvodnu fotografiju. Sa svojim ronilačkom klubom Roniti se more sam krenula na natjecanja koje se zovu Underwater fotomaraton. I zapravo mogu reći da sam imala dosta dobra postignuća, tipa prvo natjecanje koje je bilo na Visu sam dobila prvo mjesto, drugo natjecanje u Rijeci je drugo mjesto, a treće natjecanje je bilo na Rabu treće mjesto, znači išla sam i prvo, drugo, treće. Tijekom zime Kristina je studentica marketinga u Zagrebu, ali ljeta provodi na moru. Pa mogu reći da mi je jako lijepo, ono, Sveti Filip jako mi je baš prirasao srcu, zato što je mala sredina, nije neki urbani način života, onako opušteno. Ono, brzo se upoznaju svi ljudi, stekneš nove prijatelje, tako da baš mi se sviđa taj laganini način života. Kristinina životna priča može svakome poslužiti kao inspiracija, a za kraj evo i njezine poruke. Moja najčešća poruka je mladima tipa da nikad ne odustajemo koliko god teško bilo i nikad ne znam što ti nosi sutra, tako da ne treba biti negativan u životu, nego ono, gurat s danom u dan. Naša gošća je tajnica Hrvatske redovničke konferencije, sestra Krista Mijatović. Evo najprije objasnite što je to konferencija i koji je vaš posao. Hrvatska redovnička konferencija je krovna ustanova za sve redovničke zajednice u Republici Hrvatskoj. To je negdje otprilike oko 80 zajednica gdje mi vršimo koordinaciju u raznim projektima. Okupljamo znači klauzurne zajednice, apostolske, kako ženske, tako i muške. Klauzurne zajednice nisu izričito članice konferencije, ali u mnogim projektima surađujemo i s njima. Znači, 60 zajednica je muških i ženskih apostolskih i 20 klauzurnih ženskih zajednica. Konferencija je osnovana prije 50 godina, negdje u postkoncilskim godinama. Papa je uvidio potrebu da se redovničke zajednice umrežavaju i tako su diljem svijeta nastajale konferencije. I što vi radite? Ja sam znači ovdje u tajništvu. Iako je tajništvo obično se veže uz administrativne poslove, ovdje raditi u tajništvu znači obavljati mnoge druge poslove koji nisu specifično tajnički. Evo ova briga za ovu zgradu u kojoj se nalazimo, za okućnicu, onda suradnja sa raznim izdavačkim kućama, s tiskarama, komunikacija i s medijima,
i sa raznim osobama stručnog profila s kojima se nisam baš prije susretala, sada iziskuje ovdje ovaj posao koji obavljam. Koliko je vaš rad drugačiji od prijašnjih poslova koje ste radili, mislim na predavanje u školi i rad s djecom, i što ste naučili od djece? Sada se susrećem sa puno različitih osoba, različitih profila i struke, nešto s čime se nisam do sada u životu susretala. Možda i više sada i rad na računalu nego li prije. S djecom je bilo nekih drugih izazova koji sada možda su na neki drugačiji način prisutni. Od djece se može puno toga naučiti. Voljela sam raditi i u školi, od spontanosti, kreativnosti, iskrenosti, djetinje jednostavnosti, a posebno što bih istaknula, djeca su me naučila vjernosti riječi. Potrebno je biti dosljedan u odgoju djece, isto tako u prenošenju znanja. Znači, kad se djeci kaže nešto, bit će tako, to je potrebno držati. Oni jako osjete ukoliko dođe do nekog popuštanja ili permisivnosti, jako su osjetljivi na to, i mislim da je u današnje vrijeme ključna vrednota u odgoju biti dosljedan. Ključna osobina koju bi trebali imati roditelji pa i djelatnici u školama, ta dosljednost. To djeci daje neku određenu sigurnost i onda odgoj i napreduje i obrazovanje. Vi ste doktorica znanosti. Koja je tema vašeg doktorskog rada i zašto? U doktorskom radu bavila sam se razumijevanjem i ostvarivanjem poslanja kod redovnica u Hrvatskoj danas. Zanimalo me paradigma poslanja, kako poslanje shvaćaju redovnice u današnje vrijeme. S obzirom na zapadne zemlje, postoji tendencija da se poslanje sužava samo na djelatnu dimenziju, da se osobu gleda samo kroz rad, kako u društvu današnjem gdje je na snazi učinkovitost. Koliko je netko učinkovit, toliko je uspješan i toliko društvo drži do njega, daje mu ugled i određene povlastice, ali u posvećenom životu ne bi trebalo biti tako. Poslanje se treba promatrati više dimenzionalno, i kroz molitvu i kroz svjedočanstvo života, isto tako i kroz paskalnu dimenziju, pritom mislim na žrtvu, na življenje određenih pokorničkih praksa. Što ste dokazali ili spoznali svojim doktorskim radom? Pa evo, spoznala sam da u odnosu prema zapadnim zemljama u Hrvatskoj još uvijek sestre vrednuju sve četiri dimenzije poslanja. Sad, koliko to žive, ovisi i o sestri pojedinoj. Neka ima naglašenu neku dimenziju, druga ima drugu, ali vrednuju sve. I u teoriji i u praksi se trude to živjeti. I pokornička dimenzija poslanja možda u današnje vrijeme malo zanemarena. Nakon koncila je došlo do napuštanja određenih asketskih čina i gesta, možda i nepravedno. Trebalo je učiniti, dati smisao tim gestama, ali ne ići u dokidanje tih gesta, što mislim da danas kod mladih osjećamo nekakvo buđenje i zanimanje ponovno za te pokorničke prakse, a to je nužno za redovništvo, jer redovničke zajednice su u svojoj biti i pokorničke. Sada ćemo nešto malo o vama. Kako ste se odlučili na duhovno zvanje i zašto ste odlučili postati časna sestra? Duhovni poziv sam osjetila još u ranom djetinjstvu. Imala sam negdje 8 ili 9 godina kad sam prvi put izrekla da ću biti časna sestra. Sjećam se baš tog trenutka, pomagala sam baki u vrtu i ona me pitala što bi bila kad odrastem. Ja sam onda kao dijete nabrajala razne zanimanja. Biću balerina, biću učiteljica, frizerka, ne znam već što ne. I kod svakog tog bi zastala malo i zaključila, ma ne, neće to biti, ne ni to. I onda mi odjednom palo na pamet, časna sestra, volim se Bogu moliti, volim ljudima pomagati, to je baš pravo za mene. I od tog trenutka, evo, do dana današnjega nisam promijenila mišljenje. Pa i u onim mladenačkim godinama jednostavno ostala sam vjerna toj prvoj odluci i prvom
odazivu. Zašto ste se odlučili za Milosrdne sestre Svetog križa? U vrijeme kad sam ja ulazila u samostan, nije bilo interneta, nisam toliko poznavala druge redovničke zajednice i obično u samostan se ulazilo po principu onih sestre koje poznajem, onda idem u taj samostan. Ja sam do duše 12 godina odrastala uz sestre Franjevke, školske sestre Franjevke, Krista Kralja u Bosni, odakle sam podrijetlom. No, moji roditelji su nekako pred domovinski rat odlučili preseliti u Hrvatsku. Tamo sam upoznala sestre Svetog križa, dosta s njima surađivala na župi i osjetila da bi njihova karizma nekako odgovarala meni za moj život. Jeste li zadovoljni svojim pozivom? Jesam. Nekad mi se čini da toliko volim redovništvo i ovaj poziv da kad ne bi postojao da bi ga izumila, izmislila. Baš jako, jako volim to što sam sestra i osjećam da me Bog pozvao na to i Bogu sam zahvalna. To je velika milost. Što možete poručiti mladima koji razmišljaju o duhovnom pozivu? Poručila bih da se ne boje žrtve. Da svaki životni put iziskuje određena odricanja, određene poteškoće, ima svaki prednosti i nedostatke, ali da se ne boje žrtve, da se usude reći Bogu da. Bog daje milost onome koga zove na ovaj put. Ovaj put nije jako, jako težak, nije nemoguć, toliki su dokazali prije nas da je moguće živjeti redovnički, da je moguće posvetiti se ovakvim načinom života, tako da bih potaknula da se ohrabre krenuti i ovim putem, užim putem kreposti, ja bih tako nazvala to. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Bogu hvala i ja vam želim Božji blagoslov. Sada ćete doznati kako izgleda život na Vojnića Salašu u Hrvatskom Majuru. To je jedino mjesto sa hrvatskim predznakom u Srbiji. Priču nam donosi kolega Josip Stantić. Hrvatski Majur jedino je mjesto u Srbiji s hrvatskim predznakom. Nekada selo s više od 200 salaša, školom, trgovinama, željezničkom postajom, danas je samotan kraj u kojemu se održalo samo 6 gazdinstava. Jedno od njih pripada Ivanu Vojniću Porčaru, vitalnom umirovljeniku koji se rado odrekao života u gradu. Pa ja sam počeo dolaziti 80. godine. Tu sam se zabavljao sa mojom ženom i odavde sam se oženio. Tu je bilo 65 salaša na ovu stranu. Na ovu drugu stranu, tamo prema Beća Rataru, tamo je bilo jedno 10 salaša u to doba. Tu je 3-4 puta na dan išao voz. Tu je bilo na stanici, ja se sjećam, to po 20-30 ljudi što su išli u grad i šta ja znam. Onda su tražili da se put napravi do Male Bosne, ne bi se niko raselio. I danas? Što je ostalo od Srbije? Pa danas je to ostalo. Tu ima jedan Gabrić, ovaj Oso, 3 salaša ovde i ima tamo, eto, Lulićevi, ima jedno 6 salaša svega. Od 80-ih Ivan je bio svjedokom života na Hrvatskom Majuru, a od 2016. postaje i njegov žitelj. Tih se godina preselio na imanje suprugine majke kada je ona preminula. Od tada vodi život tipičnoga salašara Sjeverne Bačke. Jedan dan po ujutru ustanem u 6 sati, dan prvo konjima, posle svinjama, ovce naranim, živinu i onda idem kod komšije na kafu. Pa onda eto, treniram konja, dođem do ručkujem, treniram konja. Ajde, Simone. Pa imam 3 komada, to su trkački svitroje. Ova je 4 godine sad i prošle godine je dobio jedno 5-6 trka, a ovo je kobila 14 godina. Onda poslije podne ovce čuvam. Ajde, ajde.
Pa ima 50 komada sad, pa odgajamo, do sad je jako dobro bilo. Što je u stvari budućnost ovakvih salaša hrvatskog majora po vama? Šta je budućnost kad stari poumiru? Ja mislim da će se razići. Jer tu ima jedna familija i oni neće moći živjeti kad nas stariji ne bude. Tako da teško, a ne vjerujem da, možda unuk jako voli salaš, ali je mali sad, možda on slučajno, možda se vrijeme promijene. Drugo, inače meni je lijep, i ne samo meni, nego i moji kad dođu, oni vole jako tu provesti vikend na salašu i sve. Unuci to nemoguće, imamo ćerke, imam dva veća. I oni jako vole izaći na salaš. Ali sad, da li će biti, to ne znam. Ona je bila jedna od najstarijih Hercegovki kada smo u emisiji Pozitivno obilježili njezin 100. rođendan. Baka Jela nas i dalje prati, a od njezine okrugle obljetnice je prošlo već 5 godina. Kako je bilo na 105. rođendanu, reći će nam Miljenko Karačić. Veselo je bilo u Kočeninskom naselju potkraju u Hercegovini prije 5 godina. Zabilježili smo proslavu 100. rođendana bake Jele Mabić. Do potkraja smo svratili na novo slavlje, na 105. rođendan bake Jele. Opet je bila vedra, nasmijana, sretna zbog dolaska rodbine i prijatelja i jednako raspoložena za razgovor. Hvala Bogu, dobro. Dobro, sato, evo, iskupilo se oko mene ljudi i dite i svega. Dobro je sve. Kako zdravlje služi? Dobro. Hvala Bogu, dosta dobro. Šta će bi osela, ja ne znam. Jela je rođena u Americi. Obitelj se vratila u Hercegovinu kad je imala 5 godina. Od 10 sestara i braće jedino je još Jela živa. U 24. godini udala se za Juru Mabića i rodila 5 djece. Danas su joj još živi sin i 2 kćeri. Najteže mi je bilo kad mi je sin umro. Onda mi je najteže bilo. Umre mi mali i njega je zaboravila u 9. godini. Ovi ostadoše dica, kad vidim dicu, to mi je teško. S punih 105 ljeta baka Jela još je pokretna, priča razborito. Brigu o njoj vodi danas kćerka, sin Stipe, koji živi u Zagrebu, često je posjeti. Dobro se osjećam, da je Bog da još koju godinu da poživi. Zbilja sam sretan, ponosan sam na majku. Čujte, baka je, malo se sad recimo gubio zadnje vrijeme, ali možemo kazati da je dobro. To je godinama, sad je momentalno kod sestre, 10 km daleko odavde, i ona je jako lijepo njeguje i lijepo joj je. Bila kod mene u Zagrebu jedno godinu dana i više neće. Ne želi više gore. I kad je došla ovdje, veli Hercegovina, Hercegovina moja, veli, ja sam sretna kad sam došla u tebe. Ja. Baka Jela danas ima 9 unučadi, 15 praunučadi i 4 šukunt unučadi, kako se to u Hercegovini kaže. Svi oni rado srate kod bake Jele. Popričamo općenito, ono klasično, kako zdravlje, kako ona krati vrijeme, ali najviše u nekim njenim životnim iskustvima. Uvijek nešto novo čujem. Evo zadnjih, pa sigurno 6 godina dolazim, uvijek nešto novo čujem. Muž Jure umro je prije 25 godina. Nije lako provoditi dane bez životnog suputnika, a mladi imaju svoje teme. Još u pameti znam sve, ja. Ali ne valja dugodinu. Nemaš društva, nemaš ništa. Mislim, možeš s mladim razgovarati, svak odnosi glavu u tebe. Ne znam razgovarati s mlađarijom. No mladi imaju razumijevanja za svoju baku ili prabaku. Na 105. rođendanu bilo je i šala i smijeha. Pojela se i rođendanska torta. Nazdravljalo se cijeli dan, sudeći prema raspoloženju, svi nestrpljivo čekaju idući Jelin rođendan ili rođendane.
Gljive su jako zdrave i mnogi ljudi ih vole jesti. Naravno, ima i onih koji ih izbjegavaju. Kolegica Zrinka Krešo nije među takvima i s veseljem nas vodi u muzej gljiva. U svijetu postoji 70.000 opisanih vrsta gljiva. Od toga u Hrvatskoj ih je oko 20.000. Jedinstveni smo i po ovome muzeju gljiva s 1600 primjeraka. Gotovo da nema dana da im netko ne donese neobičnu gljivu. A o kojoj je vrsti riječ, otkriće osoba od povjerenja, gospodin Zvonko Vuk. Kaže kako mu je san dostići broj od 2000 gljiva. Recimo, evo, tu imamo jednu gljivu koju sad ako želimo pronaći šta je, znamo otprilike u koji rod spada i idemo tražiti i onda ćemo pronaći da je to Leatiporus sulfureus, to je znanstveni naziv koji se sastoji od dvije riječi, ili na hrvatski žuti kruh. Vidimo da je on zaista žuti, jestiv, izvanrednog mirisa, jer to je stvarno jako fina gljiva, može se razna jela od nje pripremiti, vidite tu žutu boju, koja je to prekrasna i stvarno je po obliku i podsjeća, jer je na engleskom zovu chicken in the wood, ili from the wood, ili kod nas na istoku isto zovu šumsko pile. U izložbenom dijelu možete vidjeti da gljive izgledaju kao da su danas ubrane. Posložene su po rodovima. Svaka je vitrina jedan rod. A kako to u životu biva, u jednoj rodovskoj obitelji ima i otrova i meda. Neke se jedva mogu razlikovati, poput carske blagve, jedne od najukusnijih gljiva, i smrtonosne muhare. Zavodnica je gljiva koja je zavela mnoge u Hrvatskoj i mnogi su stradali i životom platili tu gljivu, jer ona ima slično djelovanje kao što ima zavodnica prema muškom rodu, jel? Jer ona zavede čovjeka da pomisli da je to izvanredna jestiva gljiva, jer je prekrasna. Jel? Međutim, ona je toliko opasna da razara naročito bubrege jetra i trajne posljedice ostaju od nje. Njega su gljive već odavna zavele. Jedna nosi ime gospodina Zvonka. Srećom, nije otrovna. Osobno mu je najdraža sibirska čaga koja liječi rak. Raste na sjeveru Europe. Kod nas također ima mnogo ljekovitih gljiva. Imena nekih gljiva uistinu su neobična. Sotonski vrganj, vještičino srce, judino uho. Ko pronađe veliki bijeli tartuf, postaje bogataš, jer gram ove gljive skuplje od grama zlata. Muzej gljiva nije nastao zahvaljujući tartufima, nego zaslugom najvećeg autoriteta u svijetu gljiva, gospodina Romana Bošca. Gotovo sve eksponate ubrali su članovi gljivarskog društva Kamilo Blagajić. Gljivarsko društvo ima ljude sa dugogodišnjim iskustvom. Uz takve ljude treba učiti i uz knjige koje su valjane, koje će opisati. Znači, morate čitati tekst, gledati fotografije i slušati nekoga ili ići u berbu s nekim ili dolaziti u društvo gdje ćete slušati determinaciju, gdje će svaka biti opisana, njezine glavne karakteristike, njezine karakteristike, njezin rod, jestivost itd. itd. Možemo se pohvaliti da u cijelome svijetu nema ovakvog muzeja. Smješten je u središtu grada Zagreba, no nije baš lako uočljiv. Može to i dobro, jer gljive jesu takve, oko njih se svakako treba potruditi. Poštovani gledatelji, uvijek mislite pozitivno, jer ne dolaze sve oluje da vam unište život. Neke dolaze da vam raščiste put. Vi dalje budite uz nas i potražite nas na platformi HRTi. Pišite nam i šaljite mailove na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.